Dobrodošli u prvomajsko izdanje emisije Farma. Dok svi zajedno koristimo praznike da nakratko otputujemo i napunimo baterije za naredne poslovne izazove, naša redakcija vas podsjeća na reportaže koje su u prethodnih par mjeseci izazvale najviše pažnje. Nikola Bojić iz Majura, momak od 29 godina sa 3 dece. Odolao je izazovima grada i ostao u svom selu nedaleko od Šapca, rešivši da bude gazda na svom imanju. Bavi se i tovom junadi i proizvodnjom mleka, hrabro se bori sa svim izazovima u proizvodnji i ima želju da dobrano poveća svoju proizvodnju. Posle svega rečenog naslutilo bi se možda da smo naišli na pravi raritet istinski srećnog govedara. Međutim, da ne bude samo osmeh na licu ovog mladog poljoprivrednika, pobrinula se ni manje ni više nego elektrodistribucija. Porodica Bojić iz Majura se već nekoliko decenija bavi govedarstvom. U početku je akcenat bio na proizvodnji mleka, međutim pre par godina su rešili da upotpune proizvodnju te su izgradili poseban objekat za tov bikova. Nikola Bojić, protagonista ove priče, pokušao je da radi u firmi. Sve se svodilo na to da radi jedno te isto svaki dan i da uvek ima nekoga kome odgovara, pa je vrlo brzo napustio sve. Zov porodičnog ognjišta bio je jači. Otac nikako nije uspevao da se izbori sam sa stokom, pa od pre nekoliko godina združenim snagama Bojić i krupnim koracima napreduju u svojoj proizvodnji. Prilike grla negde oko 78 ima, 75, 78, ne znam tačan broj sad trenutno. Od toga ima 32 krave u muži, a ostalo su junad u tovu. Junad u tovu traje nekih od dana telenja pa 15 mjeseci treba da se otovi da bi išlo dalje na klanicu. 3 ture godišnje sad trenutno izlazi. Napravili smo po nekih 10-ak da ide u tov i to bi se negdje neki proračun 3 ture 30 komada i nešto recimo da ide godišnje da se predaje. Kako nam kaže ekonomskim rečnikom ovaj stočar, proizvodnja mleka je osnova koja plaća račune, ali tov je ono što donosi čist profit. Zaokružena proizvodnja, gde porodica Bojić sama proizvodi telad koja idu u tov, znači da oni nemaju problem koji je danas sve češća pojava u govedarstvu. Kako naći kvalitetno telad? Mislili smo malo da proširimo, da kupujemo telad, međutim, teladi nema i kao prvo malo tele je 700 eura, a bik izađe oko 1200 eura. 15 mjeseci mi treba da hranimo njega za 500 eura. To nam se ne isplati. Ako budemo proširivali, proširit ćemo još krave da bismo ostvarili našu telad od tih krava da imamo, a ovako da kupujemo telad ne. Znao je ovaj mladi govedar da kad je već rešio ozbiljno da se bavi ovim poslom, odmora neće biti. I od slava, i od rođendana, i od putovanja, i od bolesti bitnija je stoka. Zato se pored krava svakodnevno provode i jutra i večeri, tada se hrane i muzu, a još jednom oko podneva čisti se štala. Ipak sav trud nije uzaludan, jer je Nikola zadovoljan litražom koju mu dnevno daju njegove krave. Ja i otac mu uzemo, prilike sad je trenutno neki prosjek oko 250 litara dnevno. Dešavalo se ima i 300, 300 i nešto litara. Sad trenutno je 250 litara mleka dnevno predajemo. Predajemo šabačkoj mlekari, cena je zadovoljavajuća nekih 39 dinara bez premije mleko naše. I ide za rusko tržište. Dočekali su konačno tovljači bikova i dobre otkupne cene. Do nedavno je cena bila 2,4 evra, trenutno se malo snizila, ali se povećanje i ponovni dolazak na minimum 2,4 očekuje u decembru pred praznike, kaže nam ovaj stočar. Za sve je zaslužan sporazum sa Turskom i početak izvoza naše govedine na to ogromno tržište. Sama cena sad kaže, nekad su bili po evro 80 pre 2 godine bikovi, sad su otišli, cena je otišla solidno, nije loše na 2,30, 2,20, sad za izvoz kreće, nešto sam čuo i na 2,40 i na 2,5 eura da će da ide bikovi. To recimo da nije loše. Ove godine kukuruz je rodio, pa spremanje hrane neće biti problem za razliku od prethodnih sezona. Hrane će da bude za sljedeću godinu do sljedećih kultura od sljedeće godine. A ovih godina jako je teško. Prošla godina je sušna bila, morali smo da kupujemo sve komplet od hrane, ali ova godina je... Za nas jesu cene za ratare male, ali pošto mi ostavljamo sve nama nije taj problem. Nemamo iskreno rečeno takvih problema. Iako Nikola kaže da je definitivno učinio dobru stvar što je odlučio da ostane na svom imanju, ta odluka mu je donela i velike glavobolje. Jedna od najbolnijih tema o kojoj čak i teško priča ovaj poljoprivrednik, a da se pritom ne iznervira, je o svojim planovima. On ima već urađen projekat za novu, modernu štalu, spreman je za veliko proširenje svoje proizvodnje, sredstva je obezbedio uz pomoć opštine. Međutim, struja je najveći problem, odnosno nedostatak iste koji preti da sve planove potpuno ugasi. Mislili smo da proširimo farmu. Ja se nadam da ćemo da proširimo za nekih još, ne znam tačno, možda 20 krava. Ako bude sve u redu, ja se nadam da će da bude u redu. Sad problem je nama malo ovdje što smo malo izdvojeni i od grada. Do sad bi sigurno radili još neki objekat, ali ne možemo da radimo jer putevi su jako loši. Struju, nisam ni pričao, strašno loša, znači jedva sijalica radi. Ako dobijemo sve to, mi ćemo da proširimo farmu. Znači, nema šta, to je sigurno širenje, samo ako to malo bolje bude. Uslovi su nula, znači, pa mi, Šabac je udaljen od nas 5 km, mi struju nemamo. Put jako loš. Opština nam pomaže koliko može, ali za struju ne možemo da radimo. Aparat za varenje ne može da radi, kompresor za vazduh najobičniji ne može da radi. Znači, strašno loše. Država je sad na potezu i na ispitu je želja nadležnih da zadrže mlade na selu. Živimo u doba kada struja ne bi trebalo da predstavlja luksuz, već bi morala da bude dostupna svima, iako se možda elektrodistribucija ne slaže. Nikoli je najčudnije što se njegovo gazdinstvo nalazi na tek 10 kilometara od Šapca. Čak i ceo Majur ima normalno snabdevanje strujom, a samo taj njihov zaseok i dalje oskudeva. Mi se nadamo da će se vrlo brzo sve rešiti, te da će ovde uskoro biti postavljeni temelji te toliko očekivane štale. Galenika fitofarmacija preporučuje. Period intenzivnog rasta plodova u zasadima jabuke je jedan veoma osetljiv period kada zasade treba intenzivno štititi od patogena, kako fitopatogenih gljiva, tako i od štetnih insekata. Zbog toga za naredne tretmane Galenika fitofarmacija preporučuje jednu kompletnu kombinaciju, znači kombinaciju fungicida, insekticida, kako bismo naš zasad kroz ovaj period proveli bez praktično mogućnosti nastanka infekcije. Što se tiče štetnih, odnosno fitopatogenih gljeva u ovom periodu su najaktivniji venturija, naravno, i pepelnica. Što se tiče venturije, naravno da moramo da nastavimo sa intenzivnim merama zaštite, jer mladi plodića, naravno, i lisna masa koja je svakog dana sve veća i veća, je izuzetno osetljiva na primarne infekcije. Zbog toga preporučujemo kombinaciju preparata Cardinal i Sekvenca. Cardinal je jedan izuzetno jak kontaktni preparat na bazi fluazinama sa visokom biološkom efikasnošću. Međutim, pored direktnog delovanja na prouzrokovača venturije, ovaj preparat posjeduje i dopunska svojstva koje ga čini zaista jednim od favorita u zaštiti zasada jabuke. Naime, posjeduje izvanredno dopunsko delovanje na prouzrokovače alternarije, koje je u sve većem procentu prisutna u našim zasadima, posebno na sortama koje su osetljive na ovog patogena. I treća dobit koju možemo očekivati od ovog preparata je da sprečava naseljavanje i piljenje grinja. Znači, u ovom slučaju ne radi se o situaciji 3 u 1, nego 1 u 3. Jer jedan preparat praktično može da nam da zadovoljavajuće ili odlične efekte na ova 3 patogena. Što se tiče borbe protiv insekata, znamo da je polaganje jaja jabukinog smotavca u punom intenzitetu i veoma brzo se očekuje i početak piljenja. Za ovakve slučajeve Galenika fitofarmacija ima jedno zaista odlično rješenje, a to je kombinacija Tritona i Radara. Triton je jedan preparat praktično iz grupe inhibitora rasta i razvića insekata i na jedan krajnje biološki način, znači sprečava nastanak larvi i njihovo piljenje praktično iz položenih jaja i na taj način izbjegavamo oštećenje mladih plodića. Kombinacija sa Radarom, odnosno preparatom na bazi hlorpirifosa, pomaže nam da sve druge odrasle insekte jabukinog smotavca, listne vaši, listne minere, vaši crvenih gala i ostalih štetnih insekata koje možemo naći u našim zasadima jednostavno eliminišemo. I na taj način obezbedimo i zdravu lisnu masu koja je svakako ni malo manje značajna od zdravih plodova, jer samo jaka, zdrava lisna masa obezbeđuje dobru fotosintezu, a to znači da će i porast naših plodova biti izuzetno dobar i jak. Naravno, ovoj kombinaciji treba dodati i đubriva. Naime, zbog visoke tehnologije proizvodnje, želje da u ovom zasadu imamo preko 50 tona plodova prve klase, neophodno je da stalno naš zasad bude u optimalnoj ishranjenosti. Kombinacija foligal kalcijuma, koji praktično utiče na direktno učešće kalcijuma u formiranju ćelijskih zidova i doprinosi znači većem broju ćelija koje će u drugom delu vegetacije rasti i doprineti većem kvalitetu, odnosno boljem objemu plodova, kombinujemo sa preparatom Aktivek 1246. Aktivek je praktično jedno MPK đubrivo sa aminokiselinama. Znači, aminokiseline ubrzavaju metabolizam, a mi dodajemo hranu koja se sada zaista brzo inkorporira u samu biljku, na njena mesta delovanja i samim tim biljka nam bude zdrava, otpornija, naravno veoma efikasno vrši fotosintezu. Iako je tek početak nove poljoprivredne sezone, u prilogu koji sledi mi vas vraćamo na njen kraj, u preradu voća i povrća. Naime, iskustvo jedne porodice povrtara iz Bačke, koja je pre nekoliko godina počela od svojih sirovina da pravi zimnicu, moglo bi da bude dragoceno za sve poljoprivrednike koji razmišljaju da svojoj primarnoj proizvodnji dodaju neki stepen prerade. Branislav Sekulić iz Malog Iđoša je mlad čovek, obrazovan, ambiciozan i rešen da porodični posao unapredi do neslućenih dometa. Zahvaljujući njegovoj inicijativi, porodica Sekulić je krenula u veliku poslovnu avanturu. Mi smo počeli kao malo porodično poljoprivredno gazdinstvo pre 15 godina. Prvo, sadili smo voće i povrće pre svega u plastenicima iza kuće. Kada smo videli da to ima smisla i da su ljudi vrlo zainteresovani za tu neku zdravu hranu koju znaju ko proizvodi, proširili smo to i na parcele na otvorenom. Počnemo sadimo paradajz, papriku, celer i naišli smo na, što se kaže, odobravanje na tržištu. To smo prelasirali kroz pijace, prodavali sindikatima, kroz male dućane na ćošku, da bi pre 3 godine se brendirali u brend Vrtlari i tako ponudili proizvode premium kvaliteta srpskom, ali i inostranom tržištu. Danas, 3 godine od početka ove poslovne avanture, brend Vrtlari nudi tržištu 15 delikatesa, među kojima je paradajz sa celerom, ajvar koji ovde u Bačkoj kupuju čak i Makedonci i čuveno vojvođansko slatko od dunja sa orasima. Sve se to proizvodi u zakupljenom prostoru u selu Kucura, koji je kompletno opremljen modernom opremom u kojoj je najpre ulagala samo porodica, a potom su se kao sufinansijeri uključile republičke i pokrajinske institucije. I tu dolazimo do razloga zbog koga je ova priča snimljena u aprilu, a ne kada je najinteresantnije u septembru ili oktobru, kada se priprema zimnica. Naime, Branislavu nije bilo teško da kuca na sva moguća vrata koje nude institucionalnu podršku za nove biznise i to je dalo sjajne rezultate. 50% sredstava u odnosu na kupovinu nove opreme smo dobili povrat od Sekretarijata za poljoprivredu i to nam je mnogo značilo u samom startu, jer prosto kad krećeš ne možeš da računaš i ne kalkulišeš sve troškove koji te čekaju. Tu je ambalaža, tu su troškovi zaposlene, razni sertifikati i analize koji su potrebne za sam start proizvodnje. Tu je zaista taj novac kad dobiti Sekretarijata, to je jedan veliki vetar u leđa. Ove godine smo dobili podsticaj od Ministarstva poljoprivrede i uprave za agrarna plaćanja. Također, dokupili smo nešto nove opreme, mi smo sad spremni, povećali smo kapacitete, tako da očekujemo naredne godine i ove godine da otvorimo još neka tržišta i ponudimo najbolje iz Srbije. Institucije su Sekulićima pomogle ne samo kod investicija u opremu, već su im omogućile da pronađu i kupce za svoju robu. Uspeli smo pre svega našim pojavljivanjem i upornim radom. Mi idemo na sve događaje koji se organizuju i u zemlji, ali i u regionu. Veliku pomoć u tome smo imali od Sekretarijata za poljoprivredu i Sekretarijata za privredu Vlade Vojvodine, Privredne komore Srbije i Ministarstva poljoprivrede. To su sve institucije koje zaista na jedan dobar način imaju programe koje potiču mlade poljoprivrednike i preduzetnike i privrednike. Mi spadamo u sve te tri kategorije i nekako smo uspeli odlaskom na sajmove u region, u Crnu Goru, u Makedoniju, u Bosnu, u Hrvatsku, da pronađemo put do distributera i kupaca. I mi sad, posle evo 2 godine rada kao brand Vrtlari, uspeli smo da plasiramo naše proizvode i na domaćem tržištu, znači ima nas i u lancima i na mnogo drugih mesta, ali i u 5 država sveta. Znači izvozimo u Kanadu, u Švajcarsku, u Hrvatsku, Crnu Goru i Makedoniju. Branislav i njegova supruga prati konkurse koje objavljuju međunarodne organizacije i ta saradnja otvara neka nova vrata. To je moja preporuka za sve proizvođače i ljude koji kreću u biznis da prate sve konkurse od strane GIZ-a. Mi smo prepoznati kao firma koja pozitivno utiče na mlade u Srbiji, tako što sam ja i kao vlasnik preduzeća mladi preduzetnik koji upošljava u stalni radni odnos 4 mladih sa sela. Imamo također još 20-ak mladih ljudi koji nam rade ovde u pogonu tokom sezone i imamo lanac 17 mladih ljudi koji vode svoje poljoprivredna gazdinstva, koji su naši kooperanti u sezoni, od kojih uzimamo sirovinu koja nam nedostaje. Što se tiče saradnje sa USAID-om, pozvani smo evo u junu ove godine, upravo danas, da idemo u New York na Fancy Food sajam delikatesne hrane, gde ćemo predstaviti ono što radimo, što proizvodimo i na neki način potražiti distributera za tržište Amerike. Za našu ekipu ova neobična biznis priča iz Kucure fascinantna je i zbog još jedne činjenice. Naime, vlasnici ovog malog pogona u srcu Bačke nemaju nikakve komplekse koji bi ih sprečavali u potrazi za novim tržištima. Iskorišćavaju svaku šansu, pa čak i one na prvi pogled nemoguće, da ajvar i slatko dunje iz Kucure stignu i do najmnogoljudnijeg tržišta na planeti. Na samitu, velikom kineskom samitu jugoistočne Evrope u Budimpešti koju organizuje institucija Bank of China, jedna firma koja ima 21 prodavnicu delikatesnih proizvoda u Šangaju se zainteresovala za naše proizvode, pre svega za ajvar i za to tradicionalno slatko koje mi pravimo. I mi se već mesecima dogovaramo i mailovima razmenjujemo informacije, logistiku, uslove i sve ostalo što je neophodno za plasiranje proizvoda u Kinu. Kada smo ga na kraju pitali gde vidi sebe i svoju firmu za 10 godina, Branislav je kao iz puške odgovorio, kao lidera u regionu u proizvodnji delikatesne hrane. I znate šta? Mi smo mu poverovali. A znate li zašto? Našu ekipu je dočekao u kao sneg beloj keceli sa brendom Vrtlari, spremnog da u potpunosti iskoristi priliku da medijima i tržištu predstavi svoju robnu marku. Dobar nauk za sve koji prave pionirske korake u sličnim poslovima. Uživajte i u domu, i u dvorištu. Za život bez buba, krpelja, komaraca. Budite bezbrižni. Aikon brine. Fusilade Forte jedan je od legendarnih preparata Syngente, vrlo rasprostranjen i vrlo intenzivno korišćen u ratarskoj proizvodnji za suzbijanje uskolisnih korova i za suzbijanje na prvom mestu sirka u širokolisnim kulturama. Fusilade prilikom tretmana traži neke uslove da bi imao svoju punu efikasnost. Prva stvar o kojoj treba uvek voditi računa kada se radi o ovom preparatu je da temperature moraju da budu prihvatljive za tretman herbicidima. Obično to budu temperature do 22 stepena. Ono što mi najčešće grešimo i što pokušavamo da napravimo je da dobijemo što više izniklog sirka da bi odradili taj tretman, a onda ulazimo u temperature koje budu i preko 25 i 28 stepeni i efikasnost preparata sasvim sigurno bude smanjena. U posljednje vreme sve više se čuje rezistentno sirka na preparate iz ove grupe. Na prvo mjesto moramo da znamo da ta rezistentnost nije opšta rezistentnost. Pojavila se u nekim regionima i to uglavnom zbog onoga što mi inače najčešće grešimo, a to je da poddoziramo preparat. Mi smo faktički sa poddoziranjem, sa radom, sa nekim drugim preparatima za suzbijanje sirkova koji su nedovoljno efikasni, zapravo doveli do toga da su u nekim regionima sirkovi postali tolerantniji na ove preparate. Jedna od stvari koju tu možemo da prevaziđemo je upravo to da se strogo držimo pravila kada i u kojim uslovima treba tretirati. Sirak suzbijamo na prvom mjestu dobrim izborom preparata, gde svakako spada Fusilade Forte, i na drugom mjestu dobrim plodoredom. Talisman broj 1 u Srbiji efikasno suzbija uskolisne korove u kukuruzu. Talisman, prvi srpski herbicid registrovan u Evropskoj uniji. Dokazan kvalitet. Galenika fitofarmacija. Evo tandema da korova nema. Čif Max se u pohod sprema. U jednom pakovanju svako je čuo Čif i Nikogan su idealan duo. Prskanje jedno dovoljno je vredno da se herbicidi zalepe iz prve i da od korova ne bude ni mrve. Kukuruzi se korova ne boje kad u Čif Maxu zajedno stoje Čif i Nikogan. Jedina potrebna linija odbrane kukuruza, Čif Max. Jer zemlja ne može sama, Adama. Pridomil MZ je preparat koji je vama dobro poznat. To je jedan kontaktno-sistemični preparat, najbolji sistemik do sada. U fazi kada imamo intenzivan porast i kada vi između dva tretmana vam se masa krompira malte ne povećava za duplo, vi ne možete da radite sa blagim preparatima. Radi se sa teškom artiljerijom. Pridomil Gold MZ i Pridomil R jesu teška artiljerija, oni su odlični sistemici i pune i taj novi izraz koji se pojavljuje na krompirima, tako da faktički ćete vi sa jednim tretmanom biti zaštićeni 15 dana 100% do 20 dana ukoliko imamo suvo vreme. Sa pridomilima ćemo ići jednom, dva put, tri put, zavisi od sezone, ali je gornji prag 3 puta. Pojava korova poput lipice, čička, štira, pepeljuge i drugih jednogodišnjih i višegodišnjih širokolisnih korova u usevu kukuruza može znatno da umanji prinos, time umanjujući i ekonomsku dobit, zbog čega za suzbijanje širokolisnih korova u usevu kukuruza stručnjaci kompanija Adama preporučuju preparat Čif. Uz svoju aktivnu materiju, mezotrion, ovaj herbicid sadrži i okvašivač koji obezbeđuje brzu i laku aplikaciju na list korovske biljke, što poboljšava njegovu efikasnost i onemogućava spiranje preparata u slučaju kiše. Preparat ima dvostruko delovanje na korovsku biljku, znači imamo to folijarno delovanje, znači prilikom aplikacije korovska biljka usvaja preko lista. Međutim, on ima i delovanje preko zemljišta, to je takozvano rezidualno delovanje koje u zavisnosti od vremenskih uslova može traje od 4 do 6 nedelja. Znači da preparat naknadno aktivira svoje delovanje i sprečava nicanje korova kasnije. Korovske biljke poput palamide, abutilona, pepeljuge, tatule, gorušice i ambrozije sve spadaju u grupu širokolisnih korova koje Čif uz pravilnu primjenu uspešno suzbija. Doze primjene preparata su od 1 do 1,2 litre po hektaru u zavisnosti od korovske flore, a on ima veoma širok spektar delovanja. Praktično možemo da primenjujemo od 2. pa sve do 8. lista kukuruza, mada je naša preporuka da se to obično radi u periodu od 4. do 6. lista, kada su i korovi najosjetljiviji na usep kukuruza. Porodica Vojčana iz Bačke Topole može da se pohvali impozantnom proizvodnjom mleka, koja se zasniva na oko 180 muznih grla. Međutim, kako se stočarska proizvodnja ne može zamisliti bez ratarske, naši današnji domaćini i braća blizanci Dani i Kornel Vojčana obrađuju oko 350 hektara na kojima proizvode prevashodno kukuruz. Iako poštuju sve agrotehničke mere i njih ponekad zateknu zakorovljene parcele koje je potrebno očistiti po svaku cenu. Najveći problem smo imali sa pepejugom, sa ambrozijom, datulom, solanom. Za širokolisne korove smo koristili čifa, litar po hektaru. Isti dan je primenili smo. Korovi su žute i će otpasti listove. Pre 8 dana je ova parcela urađena. Posle 4-5 dana je se vidjelo da će korovi otpasti. Međutim, na ovim parcelama nisu bili zastupljeni samo širokolisni, već je došlo i do pojave uskolisnih korova, poput divljeg sirka. U ranom porastu je jako važno da bude čist parcela, zbog toga smo u ovoj godini i u prošloj godini isto priminili za uskolisne korove nikogana. Do sad lepo je odradio posao taj preparat. Posle 7 dana je lepo se vidi da je žuti listove i skoro da su otpale. Preparat Čif se može koristiti zasebno i u kombinaciji sa preparatom kompanije Adama koji služi za suzbijanje uskolisnih korova nikoganom. Ovaj visokoselektivan preparat registrovan je do 8. lista kukuruza i u dozi od 1 do 1,2,5 litra po hektaru uspješno suzbija mnoge uskolisne korove, a pre svega divlji sirak. Kombinacija čifa i nikogana predstavlja jedinstveno rešenje za suzbijanje svih vrsta korova u kukuruzu. Mi u kompaniji imamo jedan paket koji zovemo Čif Max, koji predstavlja preparat čif i preparat nikogan i da faktično proizvođači u jednom prohodu prskalice reše i širokolisne i uskolisne korove. Već više godina koristimo te preparate i lepo su pokazali i baš bi preporučuje svakome da isproba i ja mislim da bi bili zadovoljni s tim preparatima. Jer zemlja ne može sama, Adama. Gastarbajterska priča koja je pre pola veka počela da ispisuje reka ljudi sa ovih područja, prečesto je imala isti početak i kraj. Ušteđevina od teškog rada na najčešće najslabije plaćenim poslovima u inostranstvu završavala bi prečesto izgradnjom palata u zavičaju. Palata u kojima obično ima svega osim života. Jedno selo podno Jastrebca, iako je zbog pečalbe gotovo opustilo 70-ih godina prošlog veka, apsolutno odudara od tog stereotipa. Da je kojim slučajem put našu ekipu 70. godina prošlog veka naveo u rasinsko selo Belasicu, jedino što bi mogli da zabeležimo bili bi opusteli domovi. Iako je živelo u izuzetno atraktivnom krajoliku na kome priroda nije štedela svoju kreativnost, ovdašnje stanovništvo je trbuhom za kruhom krenulo ka severu, preko granica tadašnje Jugoslavije. O obećavajućim perspektivama ovog mesta tada bi bilo nemoguće pronaći i jednu reč. Ipak, tamošnja priča izrodila se u nešto sasvim suprotno od stvarnosti koja je zadesila druge pečalbarske krajeve Srbije. Specifično je po tome što je 70. godina krenulo odseljavanje odavde, znači 99% ljudi je otišlo za zemlje tipa Austrija, Nemačka, Švajcarska, da bi se početkom novog milenijuma polako svi vraćali. Za razliku od mnogih drugih povratnika, sa kako smo ga tada zvali privremenog rada u inostranstvu, Belasičani su zarađeni novac uložili u agrar. Konkretno mi smo u to vreme imali negde oko 30 ari zemlje, sada imamo negde oko 35 hektara obradive površine. Pored toga što je ulagano u farme, kuće i sve ostalo, znači dosta je ulagano u kupovinu zemlje i u tu poljoprivrednu proizvodnju. U kraju u kome se agrar dugo svodio tek na tov junadi, ukrupnjavanje porodičnih posjeda otvorilo je perspektiva i za neke druge, tržišno i profitabilno atraktivnije poljoprivredne projekte. Trend tih godina kada su oni odlazili bilo je aktualno stočarstvo zbog zemljoradničke zadruge u Šiljegovcu koje je svoje proizvode izvozila u zemljama današnje Evropske unije. Međutim, kako je propadala ta zemljoradnička zadruga, propalo i sve ostalo sa njom. Morali smo da nađemo neki izlaz što se tiče toga. Znači, tu našu proizvodnju smo preokrenuli na proizvodnju konkretno jagodičastog voća koji je ovde 90 i nekih 7-8%. Do zadnjih, da kažem, 10 godina sve je rađeno po receptu babi i dede. Pored svega što smo imali para i toga što su nam ostavili naši, nismo imali mnogo izbora da napredujemo. Međutim, tržište je takvo da smo jednostavno morali da sve to jednostavno zaboravimo i da se okrenemo novim tehnologijama. Proces tranzicije agrara u ovom kraju ponajmanje je bio nasumičan. Mladi ljudi koji su u poljoprivredi vidjeli perspektivu svojih porodica, znanja o savremenoj proizvodnji tražili su kako od stručnjaka, tako i na globalnim informacionim mrežama. Tek na osnovu podrobne analize oni su odradili ono što čak ni država nije, pravu lokalnu rejonizaciju proizvodnje. Dosta toga je pokrenuo sam Google, jer na Google može da nađemo sve i svašta, tako da smo jednostavno birali pozicije, panjive i parcele koje su odgovarale za proizvodnju voća. Tamo smo sadili voće koje su odgovarale za proizvodnju ukrasnog bilja, tamo je posađeno ukrasno bilje. Malo više se povelo računa oko toga jer morat ćemo svi da se usavršavamo da bi dobili neke povoljne rezultate na kraju. Šiljegovac je danas favorit što se tiče ukrasnog bilja. Mi smo preuzeli tu ulogu što se tiče favorita proizvodnja voća. Zajedno svi funkcionišemo, pomažemo jedne druge što je najbitnije i za razliku od nekih prethodnih godina dosta smo toga promenili što se tiče samog udružavanja svih nas. Promišljen razvoj brzo je dao rezultate. Mnogi bi rekli značajnijim nego što su se i najoptimističniji među njima nadali. Malena Belasica gotovo preko noći postala je uočljiva geografska odrednica za domaće, ali i inostrane trgovce jagodom. Belasica je centar sveta od početka maja do negde kraja juna. Znači, tad bukvalno ceo svet dođe ovde. Ne znam iz kog razloga, naša jagoda je jedna od najkvalitetnijih u Srbiji i uvek se traži ta gajba više. Uprkos svemu što su postigli u osavremenjavanju poljoprivredne proizvodnje i podizanju standarda u selu, mladi belasički farmeri ipak nisu uspjeli da po uzoru na evropske kolege zaokruže specijalizaciju svojih gazdinstava. Iako svesni svih prednosti takvog koncepta, oni veruju da srpski agrar za to još uvijek nije spreman, jer su naši poljoprivrednici i dalje nezaštićeni na tržištu, koje pod vidom državne deregulacije prečesto radi u interesu onih koji se nalaze na kraju lanca poljoprivredne proizvodnje – trgovaca. Nažalost, da za takav stav imaju mnogo uporišta, potvrdila je i ova godina, u kojoj je baš državnom intervencijom broj otkupljivača jagode desetkovan, pa nikoga ne iznenađuje što se jagodarima ovih dana nudi tek 1/3 prošlogodišnje cene. Ta jagoda o kojoj se priča da se mlate pare, to nije baš tačna. Znači, mi smo morali da nađemo alternativu u slučaju da zaškripe jagode, morali smo da se okrenemo nečemu. Znači, imamo proizvodnju mleka, bavimo se tovom junadi, imamo negde oko 20 krmača i oko 30 ovaca. Ipak, ono što je najvažnije i što je na nas ostavilo najsnažniji utisak jeste činjenica da je selo Belasica adresa na kojoj žive mladi ljudi. Ovde čak što više imate više starih koji ne žive ovde nego mladih. Znači, svi mladi su ostali u selu, svi se bave poljoprivredom, čak što više i neki ako su zbog posla otišli u druge gradove ili čak što više inostranstvu, vraćaju se u sezoni jagoda ovde u selu. Nas neka čudna sila veže ovde, niko od nas ne voli da izađe iz Belasice. Znači, ma koliko povoljnosti imali, ja ne kažem da negde drugde nije bolje, ali je nama ipak najbolje ovde. Niko od nas ne bi otišao da pere WC u Austriji, da radi na bauštelu, ma koliko ovde bilo teško. U gurmanlučkom raju, na Zlatiboru, odavno je poznato da kajmak, sir, pršuta, voće i rakija drže primat i da nadaleko promovišu ovu planinsku lepoticu. ipak od pre 10 godina. Jedan proizvod potpuno drugačiji od nabrojanih, za koji bi veliki broj ljudi reklo da nema mesta na Zlatiboru pored svih ovih delikatesa, počeo je da se probija na tržištu. A danas u Tripkovu, baš zbog ovog proizvoda, svake nedelje navraćaju ljudi i iz Hrvatske i Bosne. O čemu se radi saznaćete u narednoj reportaži. Učitelj, bokser, zidar, vozač, bravar i na kraju pečurkar, a pre svega avanturista. Sva ova zanimanja su sinonimi za Blagoja Radišića iz Tripkove. Radio je sve i svašta da bi obezbedio lagodan život svojoj porodici, ali sebe je pronašao upravo u ovom posljednjem nabrojanom zanimanju, koje u ostalom i danas radi, proizvodnji Bukovače. Pošto i sam kaže da razmišlja u stihovima, u šta se i naša ekipa uverila, nije teško zaključiti zašto se veliki broj ljudi na pijaci zaustavi na njegovoj tezgi. Kod Blagoja uvek možete svratiti, ako želite samo da popričate, čućete neku zanimljivu pesmicu gotovo sigurno, a uz to možete i dobiti ukusan proizvod. Pre 10 godina su mi se jele pečurke i onda sam krenuo da kupim baš ove Bukovače. Nisam mogao da nađem. Počeo sam da tražim malo više, da vidim što toga nema, međutim, bio je septembar mesec koji inače nije baš za pečurke, to sam kasnije saznao. E onda sam se malo upustio, otišao do Niša da vidim kako se to ostavlja. Pokazali su mi ljudi nešto što u suštini nema nikakve veze s ovim što ja danas radim. Radimo znači kompletnu proizvodnju od semena, ne radim to, imam pouzdanog čoveka iz Vojvodine koga dobijam, a sve ostalo znači džakove sami pravimo tunela, dobijem najlon, njega sami pravimo, ove džakove bušimo, zatim slama se secka, kuvamo je, kaveze ove sa mlevenom slamom potapamo u vodu, negdje oko pola sata budu na 70 stepeni, nema nikakve hemije u celom tom procesu što je najbitnije. U celom poslu Blagoje ima pomoć oca, sina i rođaka. Ipak najveću inspiraciju mu pruža unuka Dana, sa kojom malo u igri, a malo u zbilji završava sve dnevne obaveze. Ovaj proizvođač kaže da plasman za Bukovaču i pored toga što živi u kraju koji je poznat po mesnim i mlečnim prerađevinama, postoji. Zarade od celog posla također ima, naravno ne može se obogatiti, ali potrebno je pre svega uložiti mnogo truda. Najbolje se prodaju u vreme posta. Znači, u jeseni i u proleće, pred uskršnji i pred božićni post. E sad prodaju se, ja prodajem im između, normalno malo manje nego u tim postovima, ali tad im je u suštini i vreme, jer to je jesen i proleće. I najbolje tad i rastu i najbolje se i prodaju. Tako da leti na velikim temperaturama, radim ali sa nekim pečurkama koje su već prošlo prvo kolo, sa manjim količinama. Znači, nikad neću u avgustu mesecu tempirati da mi bude ogroman rod. Kad bi ponovo započinjao na način kako je počeo ceo biznis naš sagovornik, čini mu se da bi dobro porazmislio. Naime, krenuo je sa neadekvatnim mašinama, imao je mnogo poteškoća na svakom koraku. I kako da obradi slamu i kako najbolje da iskoristi uložen novac. Čini mu se da je i energiju i novac trošio na pogrešan način. Stoga je rešio da iskoristi svoje životno iskustvo i gotovo sve poslove koje je radio, pa je sam unapređivao svoje mašine i pravio nove. Tako sada ima jedinstvenu proizvodnju i ovakvu seckalicu za slamu, presu i kotlove nema ni jedan proizvođač u Srbiji. Prvo sa hemijom radio, seckao slamu ručno, mučio se, međutim kasnije gde god sam naišao na teškoću, neku smislio sam neku mašinu i neko olakšanje. I onda malo pomalo, za 10 godina koliko radim, nicali su objekti, onda jedno po jedno sam gradio, pravio, mada to još ništa nije završeno. Još se to radi, ali bitno je da pečurke rastu. Za Bukovače iz Tripkove čulo se i van naših granica. Ljudi iz Bosne i Hrvatske žele da kupe i pečurke, ali i džakove za uzgoj. Međutim, iako Blagoje posjeduje sve uredbe i sve radi legalno, problemi na granici postoje. Ali što je najporaznije za ovog proizvođača, niko od nadležnih ne zna da mu kaže u čemu je problem i kako da ga reši. Traže ljudi, pogotovo ovdje sam blizu granice sa Bosnom, sa Crnom Gorom. I onda dolaze, evo pre 3-4 dana sam imao iz Čajniča posetu, ljudi bi želeli da gaje, uzeli su nekoliko džakova, par koji, eto, neće im praviti smetnju na granici, već veće količine. ne mogu da dobijem papire, mislim, probavao sam jedne prilike, jedno mjesec dana sam jurio, niko nije znao da mi kaže šta mi u stvari treba. Zna da trebaju fitopatološki pregled i da sve ostalo, ali u suštini tu je samo slama kuvana sa semenom. To su tri elementa, džak, ovaj najlonski, kuvana slama i seme. Ništa više, ja tu, mislim, ne vidim smetnje. Opet ću se sad raspitati, pošto ja sam registrovano preduzetnik, imam plaćan porez, dažbine, znači kao radnja bi trebalo da mogu da izvezem to ili već preko nekoga, nije nikakvi problem. Sve što ne može da se iskoristi u proizvodnji, bilo da je slama iskisla ili možda pečurke nisu adekvatno kvaliteta, ide u još jedan krajnji proizvod sa ovog imanja u Tripkovi. Naime, radišići imaju i svoj glistenjak od koga dobiju kvalitetan humus za biljke. Gliste su kraj svega ovoga. Znači sve što ne uspe u proizvodnji od pečuraka, znači ako neki džak nije u redu u startu, znači slama koja, obično nabavljam dobru slamu na žetvi, međutim nekad nabavim slamu koja je malo kisla, koja nije baš 100% dobra, odmah u startu ostrani glistama. Zatim ti džakovi kojima prođe rok, kad više ne rađaju, oni idu glistama, repići od čišćenja pečuraka, sve to ide glistama i one za jednu godinu dana, to malo teže prerađuju, nije baš kao đubrivo stajsko, to oni to brže odrade, međutim to one za jednu godinu dana pretvoraju izuzetno kvalitetan humus. I ljudi koji jednom uzmu taj humus, probaju, obavezno dolaze ponovo, naručuju. Nemam ja toga puno, ali uglavnom i to se sve proda i jednostavno s ovog imanja ništa ne izlađe da nije neki proizvod. Iako postoji mogućnost za širenje proizvodnje, Blagoje ipak kaže da ne razmišlja o tome. Dobro su se ušemili. Njih četvorica završavaju ceo posao i veliko bi opterećenje bilo ako bi imali još više obaveza. Zato i uživaju u celom poslu. U svom zavičaju su u Tripkovi, posao donosi dobru zaradu, porodica je na okupu. Zašto bi se išta i menjalo? Scout. Pravo rešenje za širokolisne korove u kukuruzu. Vreme primjene do 8. lista. Galenika fitofarmacija. Scout. Čiroki, novi fungicid za zdravu pšenicu. Tri aktivne materije za potpunu i sigurnu zaštitu. Izuzetna efikasnost u suzbijanju bolesti lista, stabla i klasa. Trostruka snaga za veći prinos pšenice. Čiroki Syngenta. U zaštiti imi, suncokreta i soje, ovoga se svi korovi boje. Saltus. Pažljivo odabran da prinosu prija uz duplo više aktivne materije ne ostavlja žive ni najgore korove njive. Jedno prskanje odmah uspeva. Obezbeđuje snažno čuvanje vaših useva. Za najlepše lice ravnice. Prema korovu surov, prema usevu nežan, Saltus je neizbežan. Jer zemlja ne može sama, padama. Ridomil Gold, legenda u zaštiti krompira od plamenjače. Ridomil Gold, koji proizvođači već standardno koriste godinama, dokazan preparat sa fantastičnim sistemičnim dejstvom. Dobro sredstvo i nema bolesti. Ridomil Gold, Syngenta. Kvazar. Pravo rešenje protiv korova u soji i suncokretu. Kvazar. Vaš pravi izbor. Galenika fitofarmacija. Legenda u borbi sa upornim travnim korovima. Fusilet Forte. Od setve do žetve, što kaže, čista njiva. On je legenda već godinama od herbicida. Za njivu bez divljeg sirka. Fusilet Forte. Syngenta. Predrag Milunov iz Izbišta u svojoj setvenoj strukturi svake godine na oko 70 hektara seje suncokret. I baš zbog tako dominantne površine primenjuje punu agrotehniku i veliku pažnju posvećuje borbi protiv korova. Naš domaćin prati inovacije koje se pojavljuju u svetu hemije, te je ove godine odlučio da proba preparat Saltus kompanije Adama. Kako nam je rekao, pozitivno iskustvo kolega proizvođača ohrabrilo ga je u toj odluci. A čista njiva dokaz je da je Predrag napravio odličan potez pri izboru partnera u borbi protiv korova. Pod suncokretom radim oko 70 hektara i koristio sam Saltus prve godine, na prezentacijama sam čuo za njega i probao sam. Dosta mi se lepo pokazao, nije suncokret bolovao. Dugogodišnji sam proizvođač suncokreta i ovdje kod nas u Banatu najveći je problem čičak. Preparat Saltus upravo je odreagovao dobro na suzbijanje čička. Pošto se nalazimo u južnom Banatu, najprisutniji korovi su čičak, štir, palamida, semenski sirak koji Saltus jako uspešno rešava. Konkretno na ovoj parceli imali smo jako veliki pritisak čička gde smo prve efekte posle tretmana videli za nekih 3 do 5 dana. U narednih 10-ak dana čičak je apsolutno propao, a suncokret je nesmetano rastao. Nakon primene Saltusa na suncokretu nije bilo oštećenja. Čak je domaćin primetio i bolji početni porast biljaka, jer suncokret nije imao konkurenciju u vidu korova, niti je bolovao nakon prskanja. Saltus se koristi u clear field tehnologiji proizvodnje suncokreta, odnosno u suncokretima koji su tolerantni na aktivnu materiju i mazamoks. Upravo ta aktivna materija je zaslužna za to žućenje suncokreta. Naš preparat karakteriše vrlo visok kvalitet aktivne materije, kvalitetni ingredienti, odnosno nosači i lepkovi koji se nalaze u samom preparatu. Iako dvostruko koncentrovaniji u odnosu na konkurentske preparate, Saltus je izuzetno selektivan za gajenu biljku, odnosno ne izaziva te karakteristične hloroze za aktivnu materiju i mazamoks, što je izuzetno bitno pošto hloroze u pojedinim slučajima mogu odneti neki deo prinosa. Saltus odlikuje duplo veća koncentracija po jednoj litri. Tačnije, on sadrži 80 grama i mazamoks aktivne materije. Zbog te koncentracije Saltus odlično suzbija sve značajnije širokolisne korove. Doza primjene Saltusa po hektaru između 0,5 i 0,6 litara. Pogodan je kako u jednokratnoj primjeni, tako i u dvokratnoj, odnosno prvi put da idemo sa 0,4 litre po hektaru, a za nekih 7 do 10 dana da idemo sa ostatkom doze, odnosno 0,2 litra po hektaru. Karakteristično za naš preparat, odnosno za njegovu visoku selektivnost, jeste to da ne trebamo pratiti suncokret, već trebamo pratiti korove i delovati na korove kada su oni u početnim fazama, odnosno kada su najosjetljiviji na ovaj preparat. Korovi u podmaklim fazama rasta mogu postati rezistentni na tretmane, pa iz tog razloga potrebno je obilaziti parcele, pratiti šta se dešava, pratiti razvoj biljaka kako biste mogli blagovremeno reagovati i obezbediti apsolutnu pobedu nad najznačajnijim korovima. Međutim, važno je znati da je optimalan period primjene Saltusa sve do formiranja 3 para pravih listova. Jer zemlja ne može sama, Adama. U Bačkom Petrovcu, prestonici proizvodnje čuvenog slovačkog kulena, većina poljoprivrednika se bavi uobičajenim granama agrara, ratarstvom, stočarstvom ili povrtarstvom. Međutim, jedan stanovnik Petrovca odlučio je da ulepša život i sebi i komšijama, te je pre 4 godine započeo proizvodnju lukovica lala, krokusa i narcisa. Još kao dečak Miroslav Kanja iz Bačkog Petrovca voleo je da eksperimentiše sa nekim neobičnim poljoprivrednim kulturama, da posadi seme limuna pa da vidi šta će da izraste ili da pokuša da proizvede kivi. Iz te dečačke radoznalosti razvila se i ljubav prema proizvodnji cveća koja u porodici Kanja traje već decenijama. I u tom biznisu, lepom za oko ali teškom za proizvodnju, dosta se lutalo sve dok nisu došli do jednog dela tržišta u kome je konkurencija nešto manja. Prvo je to bilo cveće za sušenje, pa kad je prošla ta neka da bude to cveće popularno, kad je prošla popularnost, onda smo prešli na muškatle, petunije. Tu ima dosta velike konkurencije, pa smo tražili nešto drugo, pa opet smo se našli u nekim lukovicama. Evo, te lukovice koje su tu iza nas, to je sada naša ta neka preokupacija. Od ove proizvodnje cveća imaju koristi i komšijske porodice koje nemaju snage ili volje da obrađuju svoje bašte, jer je Miroslav nekoliko takvih okućnica u susedstvu zakupio da bi proizvodnju cveća na oko 3000 kvadrata mogao neprestano da kontroliše. Sada, sredinom aprila, te bašte bukte vatrometom boja. Zastupljene su dve neke vrste lukovice, znači to su te zimske lukovice koje se sade u jesen, kao što su narcisi, krokusi, zumbuli, lale, ukrasni lukovi. Ima tu raznih tih lukovica, irisi i tako dalje. I imamo i prolećne lukovice kao što su dalije, gladiole, ukrasne deteline, tu ima još nekih kane, kale i tako dalje. Ovdje ima nekih 80-ak različitih lala, što po visini, što po obliku cveta, što po boji, što vremenu cvetanja, tako da ima nekih 80-ak, čak možda i preko 80-ak tih nekih vrsta. Dok ima opet nekih 20-ak vrsta narcisa, 10-ak vrsta krokusa, 10-ak vrsta zumbula i tako dalje. Tako da ima jako puno vrsta i svaka traži nešto svoje. Za nas koji smo samo ljubitelji ove cvetne lepote, žalosna je činjenica da će uskoro većina ovih cvetova završiti na đubrištu umjesto da krasi domove širom Srbije. Žao je i Miroslavu, ali naprosto takav je proces proizvodnje sadnog materijala, što je prevashodni izvor zarade porodice Kanja. Ja se prevashodno bavim proizvodnjom lukovica, znači meni su lukovice prevashodno, ali tamo gde mogu da iskoristim taj cvet, ja ga iskoristim, prodam, dobijem vanrednu zaradu. Tako da kod narcisa, kod zumbula se može iskoristiti, pošto cvetna drška je nezavisna od listova, od biljke, onda se to može iskoristiti. Kod lala je to malo teže, kod lala iskorištavam samo te lale koje su od prošle godine negde zaostale, koje su negde izrasle mimo onoga što smo mi posadili i onda ih čupamo ujedno, plevimo, a ujedno i onda prodamo taj cvet. Naša sad sljedeći posao je taj što ćemo prvo proći kroz te naše leje, izvaditi ono što nije u boji posađenih lala u toj leji, da bismo očistili boju, a onda dolazi da zalamamo cvetove i da onda rastu samo lukovice. I u cvećarstvu kao i u drugim granama agrara važi isto pravilo. Teško je proizvesti kvalitetnu robu, ali ni prodaja nije lak posao. To pravilo važi i u slučaju ovih petrovačkih cvećara. Proizvesti se može, ko zna i ume, ali je prodaja jako, jako komplikovana, teška. Vi proizvedete kad treba da prodate, jao skupo, jao... Tako da je tu najveći problem, ali i to se može odraditi, znači imamo nekoliko tih kupaca koji od nas uzimaju na veće, oni to opet prodaju dalje na malo ili sade ili šta ja znam, a mi idemo po tim nekim cvetnim pijacama, cvetnim vašarima i tu prodajemo te naše lukovice, tako da snalazimo se. Internet, normalno doba interneta je reklama na internetu, slanje poštom i tako dalje. Bilo bi lakše i Miroslavu i njegovim kolegama ukoliko bi se udružili, zajedno nabavljali sadni i repromaterijal, zajednički nastupali i planirali proizvodnju da ne budu konkurencija jedni drugima. Međutim, kao i u drugim delovima Srbije, ni bački cvećari nisu imuni na sujetu i nepoverenje. Jako teško se ljudi udružuju. Jako teško. Svi rade sve, svi imaju velike troškove, a to neko spajanje, udruživanje jako teško. Evo, mi tu u okolini Novog Sada jednostavno ne možemo da napravimo čak ni neku berzu cveća, neku pijacu cvetnu ili šta ja znam, da bi te neke naše proizvode prodali. U Beogradu barem toga ima, ali je to sve slabo kod nas organizovano, tako da to je dosta veliki problem. Upravo zbog ovakve situacije na tržištu, Miroslav nema nameru da mnogo toga menja u svojoj proizvodnji tokom narednih nekoliko godina, bar dok mu sin i ćerka ne stasaju i odluče da li će se i dalje baviti ovim porodičnim biznisom. Ako ga prijatelji pitaju kako živi, on sa osmehom odgovara: "Meni u životu uvek cveta cveće." Galenika fitofarmacija preporučuje. Imali smo, da tako kažem, ekstremne vremenske uslove. Početak sadnje, znači početak vegetacije, dosta hladan period. kasnije izuzetno visoke letnje, visoke temperature, tako da je pravo umeće u takvoj klimi proizvesti kvalitetan proizvod. U početku smo koristili mankogal i bakar. Znači, kombinacijom mankogalovim i bakrom zaštitili smo papriku, odnosno lečili smo pojavu bakterioze usled vlažnosti, velike vlažnosti i hladnog vremena u startu vegetacije. Tokom toplijih dana smo mahom obratili pažnju na zaštitu insekata, odnosno upotrebljivali insekticide i, kažem, ono što sam ja upotrebljavao i većina ovde proizvođača, to su galenikina sredstva, tonus i harpun kao izuzetno dobre insekticidi, pokazali se kao dobri u zaštiti paprike od crva, lisne vaše, minere i tako dalje. Pa rezultati su zadovoljavajući u odnosu na vremenski uslov, da kažem još jednom, koje smo imali. Zadovoljavajući u smislu da neki prosečan prinos negde po hektaru bi možda u boljim parcelama bio čak i do 50 tona po hektaru, što je za nas uslov izvanredno, ali sve to ne bi se moglo ostvariti bez primjene savremene agrotehnike i uz pomoć, naravno, Galenike kao naše vodeće kuće u domenu agrozaštite. Što se tiče saradnje sa, naravno, kućom Galenika, ja sam prezadovoljan tom saradnjom. Naravno, saradnja nije od skora, ali naravno bit će i nastavljena zato što pored stručnih savjeta koje primamo od ljudi na terenu, stvarno Galenika raspolaže kvalitetnim sredstvima i hemijskim sredstvima i đubrivima koje pomažu kvalitetnom poljoprivrednom proizvodnju. Galenika fitofarmacija, 60 godina sa vama. I to bi bilo sve za ovo izdanje emisije Farma. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju vam je naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranica i Instagram profil. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje.